Poštovani gledatelji Zrinski TV, srdačan pozdrav sa sportskog centra Circle International u Međugorju. Mi smo u društvu trenera Zrinskog Sergeja Kirovića. Kažete nam na čemu je naglasak na početku ovog uvodnog dijela priprema? Pa na bazi, jednostavno na bazi, znači skuplja snage i kondicije za sve ono što nas čeka. Prva dva tjedna ćemo biti tu, do subote smo ovdje kad igramo sa Croatijom Zmijavcem, da se vraćamo dva dana, dan i pol u Mostar. Poslije opet dođemo tu jer nemoguće raditi na našem terenu, smrznuto je ujutru, tako da ovdje imamo sve što nam treba, manje više sve nam je poznato, lijepo se osjećamo tu i nadam se da ćemo iskoristiti ovaj period, da još se bolje upoznamo s igračima i da napravimo dobar posao. Od posljednje utakmice Zrinskog u Premier ligi do ovog početka priprema bilo je nekih mjesec dana, u kakvom su stanju igrači dočekali pripreme, je li bilo tu individualnog rada? Pa bilo, imali su program koji su trebali napraviti kući 10 treninga, napravili smo testiranje gdje nam je pokazali imamo dosta prostora za napredak. Neki su došli u dobrom stanju, neki malo lošijem, ali to je normalno, prevelika je, baš je prevelika pauza, ali nema veze, imamo 6 tjedana i puno i malo, ali meni je cilj da oni prođu svi pripreme zdravi, da imamo što manje ozljeda, onda će to sve biti kako treba. Na konferenciji za novinare rekli ste da ste dobili dosta poruka, potpore od ljudi koji su prijatelji, poznanici vaši osobni, a do ovih dana na društvenim mrežama dosta i navijača Zrinskog daje vam potporu, imate određeno povjerenje, je li to za vas vjetar u leđa, ali s druge strane i održavajući okolnost s obzirom na pritisak? Pa ja ne znam šta je pritisak meni. Ja volim reći da sam rođen spreman, živiš 24 sata nogomet, sigurno da je to obaveza i odgovornost, ali znaćemo kako to treba vratiti, to treba vratiti pobjedama na terenu, znači da svaki trening počevši od petka da daješ sve od sebe i niko ti ništa neće zameriti, onda bilo nekakav loš rezultat, ali znamo u kakav sam klub došao, koji su tu igrači i na nama je da dobro radimo i da opravdano povjerenje navijača. Spomenuli ste tog igrača, veznog igrača koji vam je potreban kada je u pitanju ekipa Zrinskog, hoće li on uskoro doći pod bijeli brijeg? Da, bolje, nespretno sam se izrazio, bolje da se nisam tako izjasnio, zato što sad zatrpan sam videima, ali dobro, pustite malo informaciju da vidimo šta može nešto se zalijepiti, jer nije lako dovesti sad igrača, pogotovo slobodnoga, još imamo 7 stranaca, moramo i na to misliti, ali ako nešto uleti, tako ću reći da vidimo da je to pojačanje, reagirat ćemo sigurno, imam 2 igrača na piku, ali sačekat ću da im se izjelovi nešto bolje pa će onda doći kod nas.